Prigradski derbi četvrtog kola treće lige Istok između domaćeg Omladinca, Ugonja Vrbi i Marsonije mogao je zadovoljiti oko 1000 ljubitelja nogometa koji su vidjeli jako dobru utakmicu. Bilo je tu puno tempa, borbenosti, dobrih proigravanja, izrađenih akcija, promašenih prigoda, dok su gledatelji vidjeli jedan gol i to u gostujućoj mreži. Epilog utakmice je da su domaći jednu od svojih prigoda pretvorili u pogodak, dok gosti svoje nisu, te Omladinac na kraju slavio s 1-0 u jednoj zanimljivoj i vrlo sadržajnoj utakmici. Ja mislim da je utakmica bila jako dobra, puna tempa, dinamike, ritma, brojna gledateljstvo je moglo uživati u utakmici. Mi smo imali svoje šanse, oni su imali svoje šanse, mi smo jednu iskoristili, oni svoju nisi. Ja Bačića poznam kao igrača, ja sam ga i prije trenirao, on je pakleni igrač i on je danas samo pokazao to što može. To je njima motiv više da pokažu da su možda nepravedno izostavljeni od prije u Marconiji, ali super, odigrali su odlično i vidi se da ti dečki zaslužuju da igraju i u dobrim klubovima. Prvo čestitam Vrbi na pobjedi. Ovo je preslika ničega. Znači, ovo nas je bacilo tri koraka unatrag, jel? Zašto je to došlo do toga, zašto smo mi ovako danas izgledali? Zašto nismo dovoljno trčali bez lopte, zašto nismo bili dovoljno agresivni, to trebamo se stvarno zapitati nakon današnje utakmice. Jel? Kad dođete u situacije kao što smo došli u one dvije, tri izgledne situacije, onda ti lopta okrene leđa jer nisi zaslužio. Nisi zaslužio od prve minute. Jel? Prvi se u prigodi, u 13. minuti za goste našao Jašarević, međutim vratar domaćih Zeba dobro se postavio i sačuvao je svoju mrežu. Do vodstva je Omladinac mogao u 27. minuti kada je Barišić ubacio pred gol, a tamo je Ravlić spustio za Bačića, kojem dobar pokušaj još bolje brani Matko Kramer. Marsonija ima malo veći posjed lopte i više pokušaja, ali su prigode Omladinca izraženije. Novi pokušaj za Brođane imao je Bundavica u 33. minuti, ali njegov udarac otišao malo pokraj desne vratnice. Igra se sve bolje i bolje uz visok ritam jednih i drugih, dok je sastav iz Gornje Vrbe zaprijetio u 35. minuti kada se Baričević odlučio na udarac 25 metara, ali je Kramer još jednom pokazao svoju kvalitetu. Jašarević je bio raspoložen i stalna je opasnost za domaću obranu, pa je tako za malo bio neprecizan iz voleja kojeg je uhvatio na ubačaj Mišića. Tako se bez golova s 0-0 otišlo na poluvrijeme, dok je u nastavku nakon samo dvije minute Omladinac postigao pogodak odluke. Begić je ubacio, pred golom se lopta nekoliko puta odbijala, nitko od gostujućih igrača nije otklonio opasnost, a onda se dojučerašnji bivši napadač Marsonije Mario Bačić sjajno snašao za 1-0. On je iz bijelo-crnima prošao pripreme da bi uoči početka prvenstva preselio u obližnju Gornju Vrbu, a sada je presudio bivšem klubu. Naveza koje je zabio, bitno je pobjeda, bitno je ekipa. Samo je to drago mi što sam zabio, da sam pokazao treneru Bušiću da ipak nisam tako loš da me se potera na takav način. Ali eto, nema veze ko je zabio, ja uvijek kažem, nebitno ja, Ravlić, bilo ko da zabije, bitno nam je pobjeda i borba ekipe, koji sad u slačionci, cijela ekipa svi za jednoga. To je najbitnije. Nebitan moj gol danas na utakmici, po meni jedan ili drugi gol ma su igrač utakmice. Možda čak i naš Zeba, oni su imali neke više prilika, napadali smo dok do 1-0, kad smo zabili gol moramo se braniti. To je to, to tako ide u nogometu, zabiješ, brani se, dalje nešto napada, dalje na 1-0. Odlični vratar Brođana Matko Kramer istaknuo se i u 56. minuti kada je sada zaustavio udarac Ravlića kojeg je dobro uposlio Bačić. Nakon toga redaju se prigode Marsonije koja traži poravnanje, pa je tako pred golom Omladinca nakon kornera Didovića u 62. minuti neprecizan vrlo dobri i borbeni Letica. Bjelocrni se više stišću obruč oko domaće gola, a onda je Sivrić u 64. minuti poslao upotrebljivu loptu koju Maksimović nije najbolje zahvatio. Svakako najbolju prigodu za poravnanje imala je Marsonija u 67. minuti kada je Didović ubacio, a Mihić spustio za Bundavicu koji je iz neposredne blizine prebacio vrata. Obrana Omladinca koju uz vratara Zebu predvode odlični stoperi Akšamović i Galović uspješno je odoljevala svim napadima Marsonije, pa se tako u novoj situaciji, ali bez učinka, u 71. minuti našao Jašarević. Pokušavali su gosti na sve načine doći do izjednačenja, pa su tako iz daljine Zebu pokušavali iznenaditi prvo Bundavica, a onda i nešto kasnije Maksimović, te je i dalje ostalo 1-0 u korist Omladinca. Do kraja utakmice ostalo je još 15 minuta i Brođani su u svojoj obrani ostavili puno prostora, što je umalo iskoristio Begić na dodavanje Svrzlića u 76. minuti, ali je bio za malo neprecizan. Nakon toga još je za goste dva udarca iz daljine pokušao nešto više učiniti mladi Đurković, međutim rezultat se nije mijenjao, dok je u 93. minuti posljednji pokušaj za 1-1 Marsonija imala preko Maksimovića, koji je nakon slobodnog udarca kojeg je izveo Sivrić šutirao malo pokraj gola.
Tako je ostalo 1-0 u korist Mladinca, koji je znao proslaviti za njih veliku pobjedu protiv najbližeg susjeda. Ne mogu reći da nismo htjeli, da su oni htjeli više od nas. Jednostavno, nema izlike. Moramo biti bolji, moramo zabiti gol. Ništa šta, okrenuti se dalje, nastaviti raditi, ispravljati neke greške. Ma tu dosta još stvari. Ponavljaju se te neke stvari. Fali nam malo možda konkretnosti u završnici, to bi ja rekao. Eto. Jer ako stalno napadaš, ne zabiješ gol, uvijek se nešto desi iza. Jednostavno, nemam šta drugo reći, moramo nastaviti raditi, gledati naprijed i vratit će se to sve, eto, trebamo nastaviti raditi, to je to. Za Omladinac je protiv Marsonije ovo bila treća pobjeda u prvenstvu za plasman na peto mjesto s bodom iza vodećih klubova iz Đakova, Vukovara i Jurjevca. S druge strane, Marsonija je doživjela drugi minimalni poraz te se nalazi na osmom mjestu. Iza vodećima ima zaostatak od 4 boda.